Dobro jutro svima. Vama u mojoj grupi, vama na Facebooku, vama na YouTubeu. Jučer je u mojoj grupi jedna gospođa postavila jedno interesantno pitanje koje smatram da odgovor da će biti koristan svima vama, svima koji ste bili kod mene, koji ćete tek doći i koji općenito želite na kraju krajeva promijeniti svoj život. Dakle, pitanje je bilo vezano za oprost, tj. Nije bilo vezano za oprost, bilo je vezano za uvredljivost, ali na kraju je gospođa rekla jednu zanimljivu frazu, da je, u stvari ovako rekla, rekla je samo sebi za tu gospođu koju je povrijedila i rekla: Bože, oprosti joj jer ne zna što čini. Pa sam je odmah ispravio jer je to jako ekstremno opasna fraza, opasna riječ, opasna rečenica. I objasnit ću vam zašto. I objasnit ću vam ko i u kojim uvjetima tako nešto može reći. Dakle, jedna jako bitna tema što se tiče praštanja, što se tiče kako to oprostiti i kako krivi način oprosta ruši naš imunitet. Dakle, pokušam objasniti ovako. Koliko ja znam, samo jedan čovjek u povijesti, možda trojica sveukupno, su imali pravo reći: Bože, oprosti im jer ne znaju što čine. Dakle, ko može reći to: Bože, oprosti im jer ne znaju što čine? To može reći čovjek čija je božanska logika prije ljudske. To može reći čovjek koji nije vezan za ovo zemaljsko. To može reći čovjek koji nije uvredljiv, koji nije borac za pravdu i koji je spreman izgubiti sve. Svi ostali, ako budu to govorili, kao što ako budu izgovarali različite molice koje izgovaraju, a ne budu bili spremni stajati za toga, imat će više problema nego koristi. Drugim riječima, prije će se razboliti nego što misle. Zašto vam to pričam? Dakle, gospođa u grupi je podijelila jedan događaj koji se desio. Na poslu jedna gospođa, nešto je bilo nebitno, u svakom slučaju tamo je napisala da je ostala jako uvrijeđena zbog toga, da je to jako povrijedilo. I onda je nakon toga napisala da je samo zaželjela tu rečenicu: Bože, oprosti, ne zna što čini. Dakle, kako to djeluje na čovjeka koji je jako uvredljiv, kako to djeluje na čovjeka koji je vezan i kako to djeluje na čovjeka kojemu je ljudska logika prva? Pokušat ću vam objasniti. Dakle, ukoliko mi, ako smo uvrijeđeni ili uvredljivi ili povredljivi, tražimo od Boga da oprosti nekome, to jest da ne zna, da mu oprosti, ne zna što čini, šta inače oprost? Ajmo jednu stvar po jednu. Dakle, zašto 90% molitva ne djeluje? Zašto 90% oprosta ne djeluje? Zato što nije iz srca, nego iz velike oholosti. Sad se reći, kako oholost ja opraštam? Pokušat ćemo objasniti. Dakle, ukoliko vi nekome opraštate za nešto, to znači da ako vi dajete njemu oprost, to znači da ste vi ispravni. Dakle, vi ste iznad njega, vi njemu praštate što je napravio nešto loše. Dakle, vi znate da je on napravio loše i vi mu kao neko koji je iznad za to praštate. Dakle, ukoliko u sebi osjećate onu crtu uvredljivosti, ukoliko ste veliki borac za pravdu, onda nemojte praštati na taj način, nego praštajte na način da zamolite Boga za oprost što ste se naljutili na njega, da zamolite Boga za oprost što ste ga osudili i da ne praštate vi njemu, nego zamolite Boga za to što vam je napravio da mu se oprosti. Dakle, jedna mala nijansa, a može vam skratiti 30 godina muke, kako kažu ljudi, rada na sebi. Zašto je opasno govoriti: Bože, oprosti mi, ne znaju što čine? Zato što ukoliko ste iznutra, ukoliko je motiv toga što radite vaša oholost ili ukoliko je motiv vaša želja za pravednošću, onda što vi biti tražite? Vi se postavljate iznad sebe, vi se postavljate iznad Boga i molite Boga za oprost, to je molite Boga da mu on oprosti zato što je ovaj glup, jer nije znao što radi. Ali razumijete sada koliko je to opasno? I da li razumijete zašto to mogu reći samo Isus ili zašto to mogu reći samo, ne znam, Buda ili
možda eventualno neko od svetaca. Dakle, i ekstremno je opasno ići sa stajališta da ja nekome praštam, jer sam ja isto tako griješan. Dakle, da bi vam objasnio zašto, pokušat ću reći ovako. Neko vas je povrijedio ili neko vam je nešto napravio, ne samo zato iz jednosmjerne želje da vas se uvrijedi. Dakle, moralo je biti nešto kod nas iznutra da je isprovociralo nekoga da bi nas povrijedio. Isto kao što mora biti nešto u njemu, da se želi postavljati iznad nas, da se hrani s time kada nas uvrijedi. Dakle, ukoliko isključimo jednu stranu, a uvredljivi ljudi, ljudi koji su veliki borci za pravdu, oni ne žele isključiti ovu stranu, to jest oni ne žele vidjeti ovu stranu da postoji nešto i kod nas, da smo to isprovocirali. Oni žele vidjeti samo drugu stranu i žele da svijet bude pravedan i žele da se oprosti onima koji su ih povrijedili. Zamislite, vas savršene je neko povrijedio. Dakle, zato vam oprost u 90% slučajeva ne djeluje, zato što ne praštate iz srca, nego praštate iz toga, zato što vam je neko rekao, zato što smatrate da bi to trebalo napraviti i zato što na kraju krajeva stvarno iznutra smatrate da je on griješan. Ukoliko zanemarite činjenicu da ste vi griješni, ukoliko zanemarite činjenicu da je vama to bilo potrebno, ići ćete samo u jednom smjeru. A taj jedan smjer će vas gurati u sve veću i veću oholost. Jer ćete sve više i više imati situacija u kojima ćete vi praštati drugima zato što su griješni. Nemojte zaboraviti na kraju krajeva, dakle svi se love uvijek za one Isusove izreke koje vam imaju logike, ali nemojte zaboraviti da isto tako čovjek zamolio Boga da mu je rekao, ako je moguće, neka me zaobiđe ovaj kalež. To jest, ako je moguće, Bože, neka me zaobiđe ovo što me čeka. I čak što više, nemojte zaboraviti da je čovjek rekao, Oče, zašto si me napustio? Dakle, to su jako bitni momenti, ekstremno bitne informacije, koje vam govore o tome da je i on imao svoju ljudsku stranu, da je on imao one dvije ljudskosti koje imamo svi u nama i da niko nikad nema pravo sebe stavljati na prvo mjesto. Dakle, čak i njegov instinkt za životom se u jednoj sekundi je proradio i pitao je, Oče, zašto si me napustio? Dakle, čak i on je pokazao tu svoju ljudsku stranu. To je ekstremno, ekstremno bitno. Zašto je to bitno? Zato što je poslije ostatak kršćanstva išao u smjeru da je on Bog, da je on praktički reinkarnacija Boga i da se njemu treba klanjati, a to vam onda dovodi do onoga što se zove idolopoklonstva. Pa je sasvim normalno zašto je crkva tu gdje je danas, zašto je religija tu gdje je i zašto svi ide u tom smjeru kojim ide. Dakle, ako želimo oprostiti, moramo se bazirati na oba dvije strane. Moramo povredu vidjeti kao samo nešto što nam je ukazalo na naše nesavršenstvo, to je broj jedan. Moramo ljude vidjeti kao Božji instrument preko kojih dolazimo do spoznaje o tome ko smo, to je broj dva. I broj tri, moramo shvatiti da ćemo uvijek biti griješni. Dakle, to čistoću, tu savršenstvo koje mi tražimo, možete dobiti ako budete bili spremni da vas izdaju, da vas razapnu, da vas ubiju, a da nikog poslije toga ne osudite. Koliko od nas je to spremno napraviti? Dakle, da li sad razumijete zašto je opasno govoriti Bože, oprosti im, jer ne znaju što čine, jer to možete napraviti tek onda kad ste toliko dovoljno čisti iznutra da ste spremni umrijeti zbog istine. Sve ostalo će samo pojačati oholost, sve ostalo će vas staviti na mjesto Boga koji praštate, sve ostalo vas stavlja iznutra iznad drugih. Jer ako ja praštam nekome, znači da je on griješan, ja sam savršen. Sve mora ići preko posrednika koji se zove Bog, stvoritelj, viši smisao, viša energija, kako to želite zvati, nebitno je na kojem jeziku se to kako zove. Sve ako idete iz vašega ja, iz mojeg ja, to govori o našoj velikoj oholosti, o vezanosti i to govori o tome da je naša pravednost i želja da vidimo svijet onakvim kakvi želimo još uvijek jako visoka. Dakle, eto vam odgovora zašto ste dalje povredljivi, eto vam odgovora zašto se vaše polje ne mijenja, zašto se vaš karakter ne mijenja, zato što u svakoj situaciji ne vidite šansu za to da postanete bolji, nego u svakoj situaciji vidite prijetnju u svijetu koji vas napada, koji je okrenut protiv vas, koji vas želi povrijediti.
Kako to se unutra realizira na našu bolest? Vrlo jednostavno. Zašto dolazi do pada sistema, do pada imuniteta? Zato što s vremenom iznutra počinjemo vidjeti svijet kao prijetnju. S vremenom iznutra vidimo svijet kao neko ružno mjesto u kojem živimo. Pa od tuda vam dolaze oni kad vam kažu, znate, imam osjećaj da ne pripadam na zemlju, imam osjećaj da sam došao od negdje. Imate vi osjećaj jako dobar, zato što iznutra mrzite svijet i mrzite ljude. Dakle, to nema veze sa onim reptilima, sa inkarnacijama, sa drugim planetima, sa vanzemaljcima. To nema veze s time. Jer vjerujte mi da Bog vas ne pošalje ovdje na zemlju malo slučajno, pa kaže onako, ima popis, pa jedan mu je malo promako i vi ste trebali umjesto na tamo šesti planet u osmoj orbiti otići, vi ste malo skrenuli pa ste otišli na zemlju. Dakle, to se ne dešava. Bog ne griješi. Samo mi možemo pogriješiti. Dakle, ako ste već ovdje, dao bi vam jedan savjet. Ili to prihvatite, prilagodite se, dakle, drugim riječima, vidite Božju volju u svemu što se dešava, ili ćete imati problema pa ćete se osjećati odbačenima, osjećat ćete se da vas svijet mrzi, osjećat ćete da ne pripadate tu, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, danas takvih slučajeva ima puno, nažalost to se prenosi na djecu, pa onda danas imamo svako dijete koje ne pripada, je kristalno, indigo, astralno, posebno, svijetli, nesvijetli, dijamantno. To su djeca od povređenih roditelja, uvredljivih roditelja, koji svijet gledaju kao ružno mjesto i koji ne mogu prihvatiti svijet takav kakav je. Nema nikakve tu tajne, nema nikakvih posebnosti. Da li ima posebne djece? Svakako, Bože sveti, pa. Je li Dražen Petrović bio poseban? Je. Ali Dražen Petrović je bio jedan u povijesti Hrvatske. Pa sad izbrojite koliko je košarkaša ikad igralo košarku u Republici Hrvatskoj. Probajte, napravite statistiku. Stavite sve igrače, ne profesionalne, sve koji su se ikad upisali na košarku u Jugoslaviji, pardon, u Jugoslaviji još. U Jugoslaviji zbrojite koliko tisuća ih ima, možda je milion, pa onda uzmite da od kojeg miliona jedan je bio poseban. Dakle, da li postoje posebna djeca, to je posebna djeca, djeca sa malo naprednijom dušom, sa nekim drugim stvarima, sa naprednijim sposobnostima, da, ali nisu baš svi posebni, ne sjaje svi i nisu baš svi dijamantni i zabrani, jer kad bi to bilo toliko toga, onda bi sva ta djeca silna koja se rađe danas unapredila svijet. A pogledajte, odite u osnovnu srednju školu, pogledajte kamo nam ide mladež, kamo nam ide društvo. Dakle, o posebnosti bi se dalo, o odabranima bi se dalo, ali još više bi se dalo o nama koji želimo vidjeti svijet onako kako mi želimo vidjeti i o tome kako mi sebi vrlo lako jednostavno objasnimo da je ovaj griješan, a ja ću mu oprostiti, i vrlo lako sebi objasnimo da ako se naše dijete ne uklapa, da je indigo i da je posebno. Razumjeli ste me, znam da jeste. Sve najbolje vam želim u praštanju, sve najbolje vam želim u razumijevanju, sve najbolje vam želim u promjeni karaktera, sreći i zdravlju.